Gdje ti? Pa šta kasniš? Ostaćeš bez ništa? 54. 54 batke ekipa. Koliko ima ovi braći Srba? Nema pojma. 20 nešto, rekao sam ti. No, to će pobjediti. Miko, je li brat mašta samo? Dajde Mokića ustikaj, vidi kako se naslonio jebate, ko stari staršina, vidiš ti. Iz ga ustika, Mokića. Slavno će im biti sjeme među pucima i potomstvo među narodima. Koji god vidi, prepoznaće da su sjeme što je Gospodin blagoslovi. Riječ Gospodnja. Vladar nad kraljevima zemaljskim, njemu koji nas ljubi, koji nas krvlju svojom otkupi od naših grijeha, te nas učini kraljevstvom, svećenicima Boga i Oca svojemu, njemu slava vlast vijeke vjekova. Amen. Gle dolazi s oblacima i gledat će ga svako oko, svi koji ga probubi, naučit će nad njima sva plemena zemaljska. Da, amen, ja sam Alfa i Omega, govori Gospodin Bog, onaj koji jest i koji bijaše i koji dolazi. Sve vladara, riječ je Gospodnja. Njegova tijela i krvi postanemo svjedocima nade za sve ljude. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ljude koji sudjeluju u javnom, političkom i kulturnom životu, da svoje zalaganje i rad stavljaju u službu dobra i napretka svih ljudi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za one koji uspijevaju u osnovnim životnim potrebama, materijalnim i duhovnim, da njihovo siromaštvo svim ljudima bude trajan poziv na solidarnost i djelotvornu ljubav. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu zajednicu koja se sastala na sveti zbor Lomiti krug, da sav naš život i rad crpi snagu iz euharistijskog otajstva. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za braću i sestre koji su u Kristu preminuli, a još se nisu posve očistili, da ih po ovoj euharistijskoj žrtvi uvedeš u svoje kraljestvo svjetlosti i mira. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi sveti Oče naše molitve i s njima naš život koji te darujemo. Gospodine,
I ono što je pripišeno da se ne peva. I slijedi to isto je jedno. I možete početi.